Znam da novu godinu ne želite ući, odnosno da ne želite u novu godinu ući sa govorom političara, pa budemo to obavili prije 12 sati. A onda se ljubite i želite se sve najbolje kao što ja vama svima želim. Svima vama, ali i svima nama da nam bude 2018. ako ne bolja, ali jednako uspješna kao i 2017. I da vas upozorim, ljubite se na brzinu jer u 12.03, 12.04 minute s desne strane ovdje gdje su ovi prozori bit će vatromet veliki. Živjeli, uživajte, sretna nova 2018. Ja veliki bljesak za gradonačelnika!